Znači, naš je stav da je zapravo loše da se Hrvatskoj nameće bilo kakva moralna odgovornost, a i financijska odgovornost za situaciju u Afganistanu. Dobro znamo da naši vojnici nisu sudjelovali 2001. godine sa savezničkom vojskom koja je rušila vlast, nego je tamo prisutna od 2003. godine kada je zapravo sudjelovala u mirovnoj misiji gdje više razgovarala i gradila suživot sa lokalnim stanovništvom. Prema tome, Hrvatska kao takva nema moralnu odgovornost koja se nameće, odnosno moralnu krivnju za prihvatiti ljude u Afganistanu, a s druge strane niti financijsku odgovornost. Nadalje, dolazim s terena. Hrvatska se već bori sa migrantima, pogotovo dakle, po statistikama koje pokazuju, dakle, to su ljudi iz Afganistana koji nesmetano prolaze kroz Gorski Kotar i kroz Karlovačku županiju bez ikakvih propusnica, bez ikakvih covid putovnica. Dakle, Hrvatska već se nosi sa problemom dakle, ljudi iz Afganistana gdje nije sudjelovala i nema moralnu odgovornost, ili recimo jednog Maroka koji nije bio hrvatska kolonija. Dakle, prema tome Hrvatska kao takva nema niti moralnu krivnju, niti odgovornost, ali niti financijsku, da nije dobro. S druge strane, postavili ste pitanje, Hrvatska kao takva je uvijek bila empatična zemlja. Sjetite se Domovinskog rata, kada smo mi prihvatili negdje oko 500.000 izbjeglica iz Bosne i Hercegovine. Međutim, s druge strane, to treba gledati i strateški. Dakle, Hrvatska iseljava, Hrvatska, dakle, postoje područje koje izumiru. Taj dio mi ne uspijevamo isfinancirati, a sad još dodatno ljude primiti i to sve financirati, da se ekonomski to ne možemo izdržati takav jedan udar. Neko skorije vrijeme ovdje upravo na Zapadnom Balkanu. To će ovisiti prije svega o Iranu i o Turskoj. Dakle, Turska je već pokazala dakle, da otvara vrate i da je to zapravo koristi sudbine tih ljudi kako bi onda ucjenjivala Europsku uniju i na takav način povlačila sredstva i isplaćivala kredite koje diže kod banaka iz Europske unije, što je